Dragi mladi, dragi vjernici, kao što sam rekao na početku svete mise, nastavljamo naš ciklus predavanja o ljubavi, ali naravno da moramo krenuti prvo od evanđelja. Vidjeli ste danas da je Isus u ovom malom odlomku evanđelja donio jako puno odluka. Da se povuku, da uzmu lađu i sve ostalo. I ono što je pred vama u životu potrebno jest donositi odluke. A da bi donijeli neku ispravnu odluku, nama se svakodnevno nudi u jednom trenutku više opcija. I mi trebamo izabrati jednu. A pitanje je uvijek da li ta koja će nas odabrati opcija nas privlači Bogu. Da li nas jedinjuje s Bogom? I puno puta pravi kršćani, vjernici, oni razmišljaju i traže što je to volja Božja. Moj život koji svakodnevno odlučujem, vi ste mogli večeras birat, pratit utakmicu, pit kavu, gledat seriju, šetat gradom i među svim tim opcijama ti si odabrao ovo, da budeš ovdje. I puno puta nije lako donijeti u razlučivanju ispravnu odluku. Koja ispravna odluka za svakodnevni život naš jest? Možda ste neki prošli, ne znam, ignacijanske duhovne vježbe ili neke druge koje vas o tom podučavaju, ali sveti Ignacije je to jako jednostavno objasnio. Da svako od nas, kada donosi neku odluku, treba imati cilj, viziju. Jer ako znaš što je tvoj cilj, onda puno lakše i jednostavnije ono naše podijeljeno srce i zbunjenost puno lakše kontroliramo i znamo u kom smjeru idemo ako znamo cilj. Jer naše odluke koje mi svakodnevno donosimo, one su samo sredstvo da stignemo do tog cilja gdje želimo. I što bi onda meni i tebi kao vjerniku bilo potrebno da otkrijemo koji je to naš cilj, koja je naša svrha? Ako mi kao vjernici znamo da je naš jedini cilj i svrha sjedinjenje s Bogom, onda nas smo već stabilni kod donošenja odluka. Zašto? Zato što ću razmišljati ovako. Bog je živ, On me voli osobno, poznaje me po imenu. Kaže, u dlanove sam te svoje urezao, svagda si mi pred očima. I Bog nas tako poznaje. Međutim, ako mi kao njegova djeca još odlučimo da je cilj nama sjedinjenje s Bogom, onda nam je u životu gdje trebamo donositi odluke, gdje nam se nudi puno njih, puno jednostavnije, lakše izabrati odluke, one koje će me približavati i sjedinjavati s Bogom. Jer, dragi mladi, Bog je živ. I ako vi sebi ovog trenutka sada posvijestite da je Bog osoba s kojom ti hodaš, jesmo mi u ciklusu predavanja o ljubavi. Ok, odnos u ljubavi, to je ona zemaljska osoba za koju se vežeš. Međutim, i Bog je osoba s kojom mi produbljujemo svoj odnos. I onda zato kad budete došli u situaciju da trebate donositi neke odluke u mnoštvu drugih koje vam se tog trenutka čine, koju ćeš uzeti? Uzet ćeš onu koja će te približiti Bogu. I to bi bio onda ispravni put u odlučivanju. Dakle, ne uzimamo uvijek želje koje se nama sviđaju. Zašto? Zato što recimo neki kršćani šta rade? Rekao sam, moramo imati jasnu viziju. Bog je osoba, donosim odluke da se ja što dublje s njim sjedinim. A moje odluke koje donosim svakodnevno, tjedno, mjesečno, godišnje, su sredstvo da dođem do tog cilja.
Na primjer, vaša večerašnja odluka da budeš na DDV-u, mislim da je dobra opcija jer ćete kroz molitvu, pjesmu, katehezu približiti više Bogu. Ali ne bi bio ni grijeh da si ostao gledati utakmicu. Samo ne znam da li bi ta utakmica možda približila i sjedinila toliko s Bogom koliko ćete 3 sata molitve s njim približiti. I mi tako svakodnevno donosimo odluke. Ali što se događa? Gdje, dragi mladi, morate jako paziti kod donošenja odluka? Ima onih mladih ili vjernika koji isto donose odluke. Međutim, oni su svoje odluke proglasili ciljem. Čak su svojim nekim odlukama koje trebaju postići, napraviti, dali nekakvu još i ovu religioznu dimenziju, božanstvenu, i zamijenili su cilj sa sredstvom. Ako moja svaka odluka nije da me vodi cilj i sjedinjenjem s Bogom, nešto ne štima. Ali ako mi ovdje smo došli, imamo sada hrpu nekih želja, ciljeva koje želimo ostvariti, i mi se fokusirali da ostvarimo sve te ciljeve koje su nam u srcu i želje, ako smo mi naše odluke pretvorili u cilj, onda ćemo se razočarati. Jer kad ispunimo sve ciljeve i odluke koje smo si zadali, gdje je sjedinjenje s Bogom? Gdje je sjedinjenje s Bogom? I zato će vam tu, recimo, Sveti Ignacije reći da ima onih, kao za takve osobe koje od svojih odluka naprave cilj, kaže da te osobe ne idu direktno Bogu, nego one čak žele da Bog dođe direktno u njihove želje. Kontra. E sad, vas puno muči kod te Božje volje što je Božja volja za vas. I kad se govori o ovome razlučivanju ili odlučivanju u životu, Bože, što mi od toga drame radimo? Znači, imate one vjernike koji zamišljaju da je Bog tako sve dešifrirao, razumiješ, tu Božju volju, toliko dešifrirao, iskomplicirao, da ti ne znaš kroz koje askeze šta trebaš spoznat, neko svjetlo, je li ovo znak, je li ono, je li ovo, i nikad nisi siguran. Stvarno ima oni koji misle kao da Bog želi sebe sakriti od nas, kao da Bog onaj plan koji je zamislio za mene i za tebe, kao da je sakrio, pa da se mi mučimo ovdje godinama tražeći te volje Božju, pa udri ovu devetnicu, udri onu, i nikako spoznaš šta taj Bog hoće od mene. Nije to, ljudi, tako. Pa imate onda one drugi koji griješe, znaš šta isto rade? Krenu kao malo duhovnije razlučivat, pa onda svedu svoje odluke, to jest ciljeve, sredstvo, do cilja, svedu linearno. Aha, sad razlučujem do točke A. Aha, donio sam odluku za točku A, ta točka A vodi me na točku B. Završim točku B, idem na točku C. Pa to ne funkcionira tako. Mi smo te odluke približavanja Bogu i Božje volje toliko iskomplicirali, uopće nije tako. Zašto? Psalam 37.4 kaže: sva tvoja radost neka bude Gospodin, i nastavlja, jer On će ispuniti želje tvoga srca. Ponovit ću ponovo, Psalam 37.4. Sva tvoja radost neka bude Gospodin, On će ispuniti sve želje tvoga srca. E sad, jedna moja frendica kada je čula taj citat, tu rečenicu, ona je mislila doslovce ovako: što god ja sad zamislim, kako god dečka da zamislim, ja ću ga dobiti. Ako je do Bog, pa On je lijepo ovdje rekao, ispunit ću želje vašeg srca. I kaže ona, ja sam mislila doslovce, ja sad što god zamislim, Bog će to ostvariti, to će biti. E onda sam, kaže, shvatila ipak da nije tako. Onda sam postala majka i promatrajući svoju djecu, malo sam razmišljala o tom citatu. Jer ne može, ja svom djetu, kaže, ne mogu dati ono što nije dobro za njega, iako ono traži. I onda, kaže, malo sam poslije bolje razmišljala i shvatila što to znači.
Kad se mi, sunca moja, radujemo u Gospodinu? Kad smo mi fascinirani s njim? Kad je on naša ljubav, onda Gospodin nas, ovakve kakve jesmo, u tim godinama gdje jesi stalež u poslu svemu, potiče nas na pobožne želje. I to vam je velika razlika. Znači, nas Gospodin, kad vidi da imamo želju i da je on postao naša radost, naš kralj, naš Gospodin, on sam nas potiče da imamo pobožne želje. Koliko je vas ovdje došlo sa željom nekom? Ali sam i siguran da vam mogu čitati srca da pola vaših želja je krivo, sebične ili za vas, da nemaju nikakve veze s Bogom. Možda ste došli da nađeš curu, dečka, nemam pojma šta, ali možda ti je dosadno kod kuće. Različiti su motivi i želje, ali nisu sve pobožne. Velika je razlika između onog koja nas Bog nadahnjuje, pobožne želje, i sad vi vidite, mi takvi kakvi jesmo. Znači, nema šifri kod Boga. Znači, Bog te potiče na pobožne želje ukoliko je on postao tvoja radost. I što se onda događa? Bog daje pobožne želje i tvoje želje se spajaju i eto ti volje Božije. Evo kako ti onda postaješ sretan. Kad se one pobožne želje koje Bog nadahnjuje i one koje ti jesi, koje su u tvome srcu, postaju jedno. Na primjer, da bolje razumijete. Ja nisam gledao taj film, prepričavam što sam čuo i pročitao. Neki film je bio u kojem su bili prikazani dva sportaša koji su trčali. Jednom od njih su prijatelji rekli, koji je evo išao stalno trčati, vježbati i ostalo, su mu rekli da ne vide smisla zašto se on bavi tim sportom i trči. Jer ne vide smisla što ulaže toliko vrijeme, energiju na to. A on je njima odgovorio: meni je Gospodin dao brzinu. Dao mi je snagu i energiju da mogu trčati. I kaže, ja kad trčim, ja duboko u sebi osjećam da ja usrećujem Gospodina. Drugi isto sportaš koji trči, on kaže ovak za sebe: ja kad trčim i kad pobjeđujem, stječem priznanje, stječem ugled i meni je to važno jer se ja dobro osjećam. Sad vas pitam, između ove dvojice sportaša, jedan i drugi trči. Ovaj trči da usreći Gospodina, a ovaj trči da dobije ugled i da ga drugi cijene zbog njegovog uspjeha. Pitam vas, što je onda tu Bogu draže i koja od ovih nakana, odluka, više usrećuje? S tim da ovaj prvi je rekao, kada moje trčanje ne bude me približavalo Bogu, ja ću prestati. I ko je onda donio dobru odluku? Ovaj koji trči da usreći Gospodina i prestaće kad vidi da ga više to ne približava s Gospodinom, ili ovaj koji traži, ima isto želje, ali koje? Sebične, ne pobožne. I vidite koliko se mi svi nađemo u toj situaciji da imamo želje, samo nisu sve pobožne. I sve nas ne ispunjavaju srećom. Nije grijeh što ovaj drugi isto trči i što želi pobijediti i uspjeh i priznanje, to ide sve u paketu. Ali pitanje je, da li nas sve naše odluke dovode do unutarnje radosti? Jer puno puta mi donosimo odluke. Ja barem vidim neki ljudi i uspješni, i imaju sve i stvarno napreduju, svemu rastu, ali nema sreće. Nema sreće. A to je, vidiš onda koliko je važno staviti Gospodina na prvo mjesto. Sjetite se onog dijela evanđelja kada Isus ulazi u kuću Marte i Marije. One su bile njegove prijateljice, frendice. I ulazi u njihovu kuću. Šta ova jedna radi? Ova se odmah uhvatila posla, trči po kući, čisti, ko kad mi dolazimo u blagoslov, pa nastane cijela frka, evo popa, čisti kuću, pali svijeću, gdje je ovo, gdje je ono. Dakle, i ona je isto tako.
A Marija sjela kraj Isusa i sluša. I Isus šta kaže na kraju? Marta, Marta, brineš se za mnogo, a samo je jedno potrebno. Marija je izabrala bolji dio. A koji je to bolji dio izabrala? Izabrala je vrijeme koje sjedinjuje s Gospodinom. Vrijeme osluškivanja, boravka s Isusom i nije propustila tu priliku da se druži s Isusom, da sjedi do njegovih nogu, da ga sluša, da prati i to je super. Vidite za kolike stvari se mi u životu brinemo. Hoću li uspjeti na fakultetu, hoću li naći posao, hoćeš se oženiti, udati, hoće djeca biti zdrava, hoće li ovo, hoće li inflacija. Puno imamo briga, ali da nam ne promakne ono bitno, ono što je izabrala ona, one trenutke kad odlučujemo u životu, trenutke koji su važni, možda se nekad čine banalni, mali, ali pitanje je, jer svaka ta osvirana nota stvara neku harmoniju. I to je to. Jako je onda važno razmisliti o našim životnim odlukama kada ih donosimo. Jesu li one odluke koje sam ja izabrao i moje želje, koje me neće u konačnici učiniti tako sretnim? E sad, još ću samo ovo reći. Kod tog razlučivanja i odluka tog, kod donošenja odluka, ko to može uopće raditi? Je li to za svakoga? Nije. Nije za svakoga. Što znači donositi odluke i razlučivati? To može osoba koja razlučuje između više opcija dobra. Ali što je sa onim ljudi, se sjećam jedne mog razgovora s jednom osobom koja počinje tražeći smisao, pomoć za svoj život. I onda mi počinje cijelu svoju povijest. Od različitih problema, varanja žene, problema sa drogom, švercanjem ljudi, svega. I on traži promjenu. Je li može takva osoba koja čini zlo? Može li muž koji ima još dvije švalerke ili ne znam kako da nazovem, prijateljice, može li on razlučivati i donositi ovakve odluke koje ti se čine da će te usrećiti? Ne. Zašto? Zato što ljudi koji su u grijehu, ljudi koji čine zlo, oni moraju prvo donijeti onu temeljnu egzistencijalnu stvar, a to je odluka prvo da se odričem i neću više čini zlo. Što on ima razlučivati i donositi odluke između dva, tri zla? Ti se trebaš prvo riješiti zla, da težiš za dobrim, pa onda da donosiš odluke između više opcija koje će tebe početi činiti sretnim, smislenim, i gdje će se onda Bog početi tebe nadahnjivati pobožnim željama koje će na kraju se spojiti tvoje želje i Božja volja. I zato nek se nemojte se varati oni koji dođu u ispovjedi nama na razgovore, čine 101 zlo. I onda traže, evo kaže, nešto osjećam da bi trebao učiniti sa sobom ili s vjerom. Pa trebaš se prvo odreći zla, a to ne spada u kategoriju odlučivanja. To je odluka, ne biranje, hoću jedno zlo manje veće. Znači, ove odluke kad pričam i donose se za one ljude koji žele naći dobro, koji teže za dobrim. I ima još jedna mala onako deformacija kod tih odluka. Sveti Ignacij je o tome govorio, kad je želio spoznati Božju volju malo više i ući u dubinu, mislio je da jakom askezom će to uspjeti. Ja sam neki dan, nema ga večeras ovdje, jednom dečku upravo zabranio to, jer je došao meni sav oduševljen, jer mislio ću ja biti oduševljen na om svoje askeze koje je htio napraviti za ovaj tjedan, pa sam mu rekao da mu nije palo na pamet. Pa nije baš očekivao takav odgovor, se iznenadio. Sveti Ignac je tako isto to mislio,
I onda je jedan period počeo jako postit, po 3-4 sata molit, pustio je kosu, nokte, zapustio se i ubrzo su počeli rezultati. Ali do te mjere da je pao već bio u depresiju i da ga ta askeza nije vodila u sjedinjenje s Bogom, da pače još ga počeo duh samoubojstva saliječati. I onda je to brzo shvatio da ga taj način ne dovodi do sjedinjenja s Bogom, nego do, evo, čak i takvog duha suicidalnog. Međutim, onda je poslije postao veliki zagovornik uravnoteženosti gdje i kad. Uravnoteženosti molitve, posta, svega. Zašto? Za one ljude u onoj situaciji, u onom poslu u kojem žive. Mi svi ovdje imamo obaveze. Mi svi moramo raditi. Ali treba naći sklad, da neko ne bi pogrešno razumio. Askeza, post, sve to oraspoložuje, ojačava našu volju da se treniramo i otvaramo Bogu više. Da ne bi neko pogrešno razumio da nešto protiv toga govorim. Nego nije dobro kad se ode u krajnost koja te zapravo na kraju ne sjedinjuje s Bogom, nego postaneš ljut, frustriran ili depresivan. I kaže, ništa se ne događa. A kao da smo htjeli umilostiviti Boga sa tom mojom askezom i svim i dati zadovoljštinu. Zato treba naći balans. Ti u svom staležu, s tvojim fakultetom, poslom, moraš naći vrijeme za molitvu, za post, za sve, ali da osjetiš da te u konačnici to sjedinjuje s Bogom. Što kaže Psalam 51? Žrtve ti se ne mile, ono što Gospodin želi jest čisto i raskajano srce, ne samo žrtve. Zato je kaže u psalmu, žrtve mi se ne mile, Gospodin želi naše raskajano srce i što kaže u Ivanovom evanđelju 15. poglavlje 11. redak, kad to već radiš, onda da vaša radost bude potpuna. Ne možemo vršiti askeze i ostalo, a ne biti u sebi potpuno radosni. Stvar je te radosti. Zato vas, evo, potičem uvijek, probajte i sami osluškivati svoje srce. Gdje si sad? Kako donosiš odluke? Je li te odluke sjedinjuju s Bogom? Je li te Bog nadahnjuje pobožnim željama koje opet, evo, se sjedinjuju s tvojom osobnošću, naravi, talentima. I vidite na kraju da nije Bog niko ko krije neke šifre gdje se mi borimo, tražimo da odgonetnemo, nego to je naše svakodnevno življenje u jednostavnosti donošenjem ispravnih odluka. Tako i kad tražite partnera, je li tako? E, je li ovaj ili onaj? Muka, a? Pošto smo u ciklusu predavanja, samo ću odgovoriti na jedno pitanje koje mi često žene postave, sad se malo vraćam na ovu temu ljubavi, jer smo u tome. Znate što žene često pitaju? Kako da znam koji me muškarac voli istinski? Kada te muškarac zavoli, ovo se obraćam vama ženama, kada te muškarac voli i zavoli, prije svega on te traži, on ti piše, on te zove, on ne odustaje. Kada te muškarac zavoli, on te poštuje takvu kakva jesi. Kada te muškarac neki zavoli, on ne samo da poštuje tebe, on poštuje i sve tvoje bližnje i ono što imaš i što jesi. On ne samo da kaže da si ti njegov svijet, nego muškarac kad voli, onda ti on pokazuje to na tisuće i tisuća načina. Muškarac koji te iskreno voli, nikada, nikada neće ostaviti sumnje u tvojoj glavi da li i što on osjeća prema tebi. Muškarac koji te voli, on te u svemu podržava. Onaj koji te iskreno voli, muškarac te stavlja za prioritet.
stavljate na prvo mjesto. Muškarac koji te voli, on s tobom se smije i plače. On ti se svakodnevno javlja i uvijek si u komunikaciji sa njim. Muškarac koji te iskreno voli, tvoj problem postaje i njegov problem jer on ga s tobom rado dijeli. Za muškarca koji te zavolio, nikad, ni u kojoj situaciji teškoj neće te ostaviti. I muškarac koji te voli, na milion i milion načina ti pokazuje koliko te voli. Muškarac koji te voli, zna reći oprosti. Muškarac koji te voli, zna se ispričati. Muškarac, kada osjeti da je pogriješio, reći će ti oprosti, volim te. I završit ću citatom jedne pjesme. Kada muškarac voli, šta kaže? Sve osim riječi, volim te. Amen.